Idemo u Kruščicu. Je li iznenadio, a? Šta mislite? Kako je kod vas stanje? Pa prilično je prohodno. Što onog zanosi. Evo, trenutačno snijeg slabiji opada njegov intenzitet. Da bi se ovo moglo odmah i čistiti. Javljaju cijeli dan padanje, pa kojim intenzitetom to stvarno čovjek ne može znati. Uglavnom javlja gotovo cijeli dan. Dakle, ovo je Kruščica. Dobro je on napadao. Op. Ovdje ćemo mi skrenuti. Ovdje će biti nezgodno. Valjda neće niko naići iz suprotnog smjera. Eto ga.